Mark Hubjer je mladi VH umjetnik, student druge godine Akademije likovnih umjetnosti i odlučio je da digne svoj glas. Moja priča je takva, ona se odnosi na zatvaranje muzeja Smrt kulture, uništavanje identiteta naroda u Bosni i Hercegovini. Ja sam svojim instalacijama htio da malo osvijestim svoju generaciju. Mali broj mladih ljudi je svjesno situacije u kojoj živi. Kultura u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini postala je nešto strano, smatra Mak. Moja instalacija predstavlja onu našu realnost, sivu, nas, oni koji šutimo, koji zatvaramo oči pred problemima, pred ljudima koji nam nameću te probleme, koji nam nameću svoju vlast. Nametali su prije i nametaće sve do onog trenutka dok narod ne podigne svoj glas. Mak je inicijator i nada se da neće biti jedini koji pokušava promijeniti nešto u državi. Ja sam htio da svojim glasom pokušavam podići svijest naroda. Mladi trebaju da pokreću ovo sve, da pokušavaju promijeniti nešto u ovom gradu, u ovoj državi, jer oni su pokretač svega i na nama sve ostaje. Instalacije je postavio na Zemaljski muzej, Historijski muzej, ispred OHR-a, ispred zgrade državnih institucija, na Umjetničku galeriju i Vijećnicu. Ostavit će ih tu da se ljudi zapitaju koga te slike predstavljaju. Postavit ću je kao podsjetnik ljudima, narodu, da vide svoje ogledalo, svoju sliku. Ja sam ovdje postavio kao ogledalo da svako stane i zapita se da li je to on nasljedci, da li on uvijek zatvori oči, da li uvijek prekrije svoje uši ili šuti na svaki problem koji se dešava. Njegova priča se ovdje ne završava. Krajem godine planirao je nastavak ovog projekta, samostalnu izložbu fotografija kojima će ponovo pokušati probuditi svijest građana koji su izgleda utonuli u zimski san.